Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku još jedne emisije Naša zemlja, naša budućnost, u kojoj nastavljamo predstavljati strateške projekte Vukovarsko-srijemske županije. A dva vrlo važna projekta odnose se na transportno-logistički centar u Vinkovcima i 10. željeznički koridor. Njihova izgradnja nastoji se financirati iz projekta Slavonija, Baranja i Srijem, pa je tako na posljednje održanoj sjednici Savjeta za Slavoniju u Našicama u listopadu prošle godine projekt transportno-logistički centar vrijednosti 340 milijuna kuna ušao u dodatak razvojnom sporazumu za područje Slavonije, Baranje i Srijema. Trenutno je u tijeku izrada projektne dokumentacije koja je s 3 milijuna kuna financirana iz Europskog fonda za regionalni razvoj, čiji je rok za završetak proljeće iduće godine. U prvoj fazi izgradnje centra obuhvaćeno je 50 hektara površine na nekadašnjem ranžirnom kolodvoru u Vinkovcima, na kojemu će se odvijati logistička distributivna aktivnost, a ostatak površine bit će namijenjeno za izgradnju nove poduzetničke zone u Vinkovcima. Koje su sve prepreke na putu za realizaciju ovakvog jednog projekta, više u uvodnom prilogu. Prije 2 godine u vlaku na relaciji Vinkovci-Zagreb održana je koordinacija Vukovarsko-srijemskog župana sa načelnicima i gradonačelnicima na temu obnove i modernizacije pruge Zagreb-Vinkovci. Kad ste se zadnji put vozili vlakom? Pa moram priznati prije nekih 5 godina. Jako davno, ne znam, jako davno. Da, sramota me reći, vozio sam se negdje prije 2000. godine sigurno. To me je tako vjerovato što je slaba povezanost, jer mi imamo dosta studenta. Evo ja imam isto 2 kćerke, jedna studira u Osijeku, jedna u Zagrebu. Ova iz Osijeka ide isto vlakom do Vinkovaca, pa iz Vinkovaca za Županju. I to je jako slaba povezanost, jako malo ovih termina u kojem može doći i vratiti se kući, a ovo da ne pričamo o ovoj prugi Zagreb-Vinkovci. Vlak više nije javno prijevozno sredstvo kakvog pamte starije generacije. Prije Domovinskog rata kroz Vinkovce i Vinkovački kolodvor, kao nekadašnje važno željezničko čvorište, znalo je proći 18 milijuna ljudi. Danas je situacija znatno drugačija. Uz odljev stanovništva, razlog tome je i u dotrajaloj infrastrukturi. Zato danas svi putnici namjernici iz istočne Slavonije prema Zagrebu putuju automobilom, jer vožnja traje 2, a vlakom pak 4 sata. Pa danas je vrijeme novac i danas kada se rade poslovni planovi za određene investicije, svakako se vodi računa o tome. Mi danas dosta gubimo vremena, pogotovo na ovoj relaciji, i to je jedan od razloga zašto se teško investitori odlučuju nekako vezati svoje investicije uz taj koridor. Kada se to vrati na nekakve normalne okvire od 2 sata, 2 i nešto, onda možemo govoriti o nekakvim prednostima željeznice odnosu na gospodarske projekte. Nama je bitno da se ta infrastruktura prometna unaprijedi i da se stavi bolje u funkciju, jer trošak odvoza robe jako poskupljuje cijenu našim proizvođačima gdje god oni žele odvesti svoje proizvode ili otići. Tako da moramo na tome insistirati. I dok se u Japanu primjerice 2019. godine testirao vlak na brzini od 400 km na sat, najveća brzina kojom i danas prometuju ovdašnji vlakovi je upola manja. Sve je to zbog pruge koja nije prilagođena suvremenom dobu, a HŽ je osim na broju putnika izgubio i na teretnom prijevozu, istaknuli su tada načelnici. Prave se novi koridori preko Austrije, Mađarske, Srbije, o to se ponovo reflektira na povećanje cestovnog prometa u našoj županiji. To vi osjetite upravo u vašoj općini? Upravo osjetim povećanje tog cestovnog prometa, zakrčenost naših graničnih prelaza, tako da brojni su problemi nerekonstrukcijom ove pruge. Mi u Mikanovcu imamo svoje željezničke kolodvor, željezničku stanicu i povijest velik broj Mikanovčana je koristio prijevoz vlakom. Naravno, pošto sad taj dužina puta tolika kolika je, sve manje broj Mikanovčana to koristi. Jer nekim jutarnjim vlakom kad kreću za Zagreb na liječnički pregled ili nešto slično, teško je doći, trebati 4 sata, dok po gradu još pol sata, to je na način ne možeš doći prije podne u
nekim normalnim okolnostima. Želimo skrenuti pozornost na velik problem. Jako dugo se putuje na relaciju od Vinkovaca do Zagreba, pogotovo ako uzmemo od Vrbanje do Zagreba. I tu onda relacija još puno duže. Da, to je još puno duže. Mislimo naravno na naše studente koji studiraju u Zagrebu, sve one obične ljude normalne koji imaju potrebu otići u Zagreb, riješiti nekakav posao, to je zbilja predugo putovanje. Ono što nas posebno muči, a da ne kažem posebno moju općinu Lovas, to je prometna povezanost. Nemamo željezničku prijevoz u blizini, odnosno imamo u susjednom mjestu Tovarnik, no evo i prometna povezanost i autobusne linije i udaljenost gradskih središta je nešto što zaista opterećuje i naše studente, ali sve i one koji idu svakodnevno na posao. Znate da već godinama čekamo i tu našu slavnu transverzalu koja bi i pa preko Lovasa koja bi nas spojila na autoput. Nije to problem samo za studente, za ljude koji svakodnevno rade, to je veliki problem i naravno našim gospodarstvenicima. Koliko bi to značilo žiteljima vaše općine kada bi se ovaj dio pruge modernizirao? Pa mi jesmo na toj pruzi Vinkovci, Lipovac. Puno bi značilo, puno bi brže studenti dolazili, roba bi neka išla brže do Zagreba, jer kako god mi misli centralno središte u Zagrebu, šta god trebate u Zagrebu. Tako da karta je povoljnija nego ići autobusom ili bilo kojim drugim prijevoznim sredstvom do glavnog grada. Predugo putovanje vlakom od Slavonije do Zagreba nije jedini problem. Uz njega se veže i niz drugih, poput zatvorenih željezničkih stanica, od kojih su danas ostali samo derutni objekti, prometna izoliranost gradova i općina, a tako je došlo i do gospodarske stagnacije. Je li pretjerano reći da smo prometno izolirani? Pa nije pretjerano reći, jer ipak mi smo tranzitni jedan dio. Slavonija je u tranzitu za onaj dio Europe, drugi dio Europe i za Balkan, ali smo izolirani u ovom dijelu što se tiče ostalih prometovanja. Autoceste imamo relativno dobre, ali sam pružni promet je malo problem. Ako vam kažem da sam ja kao učenik putovao iz Vinkovaca do Rijeke od 17 pa do 6 sati ujutro, onda izračunajte koliko je to sati, i ti vlakovi su bili toliko puni da sam znao nekada u WC-u putovati to cijelo vrijeme. Upravo kako ste rekli, bez obzira na političku opredjeljenost, svi zajedno radimo za interese županija, a tako i za pojedina naša mjesta. Zanimljivo putovanje je odlična ideja župana, ujedinuje nas oko jedne odlične priče, ali moram reći da nije baš zanimljivo putovanje s obzirom na duljinu puta. Aj, mislim da je na jedan način pokazujemo zajedništvo svih nas načelnika i gradonačelnika, da imamo jednako mišljenje u vezi toga, a posebice u napredovanju tog željezničkog prometa u ovom slučaju. Želimo pokazati solidarnost sa svim općinama Vukovarsko-srijemske županije i sa mojim kolegama načelnicima, naravno na čelu sa županom. Potrebno nam je to itekako danas, možda više nego ikada ranije, u kontekstu razvoja našeg istoka. U kontekstu razvoja istoka, predstavnici županije, gradova i općina su vožnjom vlakom u trajanju od 3,5 sata stigli u Zagreb kako bi sudjelovali na sastanku u upravi Hrvatskih željeznica na temu potrebe obnove pruge Vinkovci-Zagreb, odnosno modernizaciji dionice od Novske prema Vinkovcima. U razgovoru sa predsjednikom uprave HŽ Infrastruktura Ivanom Kršićem i predsjednikom uprave HŽ Putnički prijevoz Željkom Mukićem, tada je rečeno kako će se pruga obnoviti do 2030. godine, a takvom dinamikom u Vukovarsko-srijemskoj županiji nisu bili zadovoljni. Ja mislim da smo mi zakasnili već s tim stvarima, ali ono što možemo da ispravimo sada, mislim da ima volju ova vlada i gospodice Slavne Srednje Baranja, da se to poprave situacija. I dok su karte dijele za glavne prometne pravce, naši igrači nisu bili na dijeliti karata. I sad ono što je bilo vrlo dobra pozicija pa je 15-20 godina, sad ta pozicija nije, sad njim treba vraćati nazad. Nećete stati, dakle, ovo je samo bio prvi korak odlaska svih u Zagreb. Ne, mislim, tu se priča da li će neko protestirati ili prosvjeduje. To se ne da se radi jednostavno u jednom životu ili ja bih rekao, i umiranju ovog našeg kraja. I mi imamo takve stavlište, ja vjerujem da 99% ljudi ovdje tako i razmišlja.
Umiranje ovoga kraja očituje se u ovim kadrovima nekadašnjeg ranžirnog kolodvora u Vinkovačkom Novom Selu. Zapušteno, obraslo travom sa zahrđalim skretnicama koje su imale važnu ulogu u prometovanju teretnih vlakova. Rekonstrukcijom pruge do Vinkovaca ovakva slika zapuštenog ranžirnog kolodvora mogla bi otići u povijest. Nastojanje županije je baš na ovome mjestu izgraditi strateški projekt Transportno-logistički centar. Trenutno je u izradi projektno-tehnička dokumentacija koja se financira iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Potpisan je nedavno ugovor sa izvođačem, odnosno projektantom budućeg centra i očekujemo dokumentaciju spremnu u vremenu od 13 mjeseci otprilike. Važan je ovo projekt kojeg treba iskoristiti zbog povoljnog geostrateškog položaja 10. željezničkog koridora, blizine riječne luke Vukovar, zračne luke u Osijeku i budućeg prometnog koridora 5C. Cijeli obuhvat zahvata transportno-logističkog centra je oko 50 hektara. Znači na pola površine će se odvijati logistička distributivna aktivnost, a ostatak površine, odnosno druga polovica, će biti isparcelirana kao poduzetnička zona koja će biti ponuđena zainteresiranim poduzetnicima za najam. Nositelj strateškog projekta je Vukovarsko-srijemska županija u partnerstvu grada Vinkovaca i Gradske razvojne agencije VIA, koja naglasak stavlja na razvoj gospodarskih zona u Vinkovcima i budućeg zapošljavanja. Ovo je jedan iznimno značajan projekt za grad Vinkovce i da je to jedan u nizu projekata uspješne suradnje Vukovarsko-srijemske županije, grada Vinkovaca i naših razvojnih agencija. Grad Vinkovci trenutno ima na raspolaganju dvije gospodarske zone koje su popunjene 95% i stvarno ulažemo iznimne napore kako bi proširili naše gospodarske zone. Prepoznato je ovo nastojanje županije Vukovarsko-srijemske na posljednjoj održanoj sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem u Našicama u listopadu prošle godine. Tada je ovaj projekt ušao u dodatak razvojnom sporazumu za područje Slavonije, Baranje i Srijema ukupne vrijednosti 10 milijardi i 700 milijuna kuna. Sada u ovom trenutku je osigurano nešto malo više od 3 milijuna kuna za projektno-tehničku dokumentaciju, a prva faza ovog projekta koja se odnosi na 50 hektara iznosi oko 183 milijuna kuna. Ukupna? A ukupna je nešto oko 340 milijuna kuna. To je površina od 146 hektara, no sad trenutno govorimo o prvoj fazi projekta. Izgradnju ovoga projekta pratit će Vlada Republike Hrvatske, a izvori financiranja ovisit će dakako o natječajima Europske unije. U emisiji Naša zemlja, naša budućnost večeras govorimo o 10. željezničkom koridoru i o izgradnji transportno-logističkog centra u Vinkovcima. A naš gost u studiju dolazi iz Razvojne agencije Vukovarsko-srijemske županije, Goran Koprivnjak, voditelj odjela za provedbu programa i projekata. Lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala i pozdrav vama i svim gledateljima Vinkovačke televizije. Evo, gledali smo zajedno ovaj uvodni prilog kolegice Helene Kostić, pa evo samo da se malo nadovežemo na njega. Prije dvije godine gotovo svi načelnici i gradonačelnici s područja Vukovarsko-srijemske županije sjeli su u vlak, došli do Zagreba, tamo imali sastanak sa HŽ-om. Zapravo se pokazalo jedno jedinstvo tada, odnosno pokazala se zapravo ta nasušna potreba izgradnje 10. željezničkog koridora, odnosno modernizacije pruge koja vodi od Novske prema Vinkovcima. Vi niste tada bili tamo, ali evo, bili su vaše kolege iz Razvojne agencije. Pa tako je. Dakle, samo to putovanje nastalo je na inicijativu župana Vukovarsko-srijemske županije i vrlo važno je bilo, s obzirom da tim putovanjem htjelo se dakle potaknuti ovaj daljnji razvoj određenih projektnih ideja što na nacionalnoj, što na županijskoj razini, odnosno potaknuti nacionalno resorno ministarstvo i HŽ, dakle da sve one su onu projektnu tehničku dokumentaciju koju razvija na neki način, a vezano za istočni dio Slavonije kada su u pitanju željeznice, da se potakne i ubrza razvoj te projektno-tehničke dokumentacije iz razloga što znamo da je ona potrebna kako bi se na vrijeme pripremila, odnosno kako bi se ti projekti kandidirali na fondove Europske unije. Dakle, prvenstveno danas znamo da je to nova perspektiva Europske unije.
I taj sastanak je tamo urodio plodom jer znamo da projektno-tehnička dokumentacija obnove spomenute dionice je pri kraju i biti će sigurno financirana u novoj perspektivi Evropske unije. Pa i sam spomenuti projekt transportno-logističkog centra Vukovarsko-srijemske županije, on je također na neki način ulazak dakle, sa 10. koridora koji će se obnavljati, odnosno i kolodor u Vinkovcima, zapravo je isprojektiran ulazak dakle, u naš projekt. Tako da sam transportno-logistički centar kao svojevrsna proizvodno-logistička zona biti će na neki način i dio ovog velikog projekta, ali financirana od strane županije, odnosno od strane projekta kojeg će kandidirati sama županija i grad Vinkovci. Ja bih rekao da se to radi o jednom možda i među najznačajnijim gospodarskim projektima koji će potaknuti razvoj gospodarstva na našem području na jedan način možda koji do sada nije potican. Dakle, svi smo mi svjedoci unazad 15 godina da je na području naše županije napravljen cijeli niz poduzetničkih zona. Velika većina njih radi se o, čini mi se da imamo 11 ili 12 sad već komunalno opremljenih poduzetničkih zona i velika većina njih parcela unutar tih zona su rasprodane i imamo određeni broj investitora. No, međutim, same poduzetničke zone same po sebi nisu u Republici Hrvatskoj ostvarile onaj cilj, odnosno onu popunjenost koju je bila namjera da se ostvari. Proizvodno-logistička zona, dakle TLC, Vukovarsko-srijemske županije, je specifična što će imati tu logističku distributivnu komponentu. Je li to ono što je nedostajalo upravo? Tako, ovo je sigurno jedna komparativna prednost jer sukladno zakonu o poduzetničkoj infrastrukturi postoje takozvane logističko-proizvodne zone dakle, koje imaju i tu logističku komponentu sa priključkom dakle, na određene cestovne ili željezničke da imaju cestovni ili željeznički pristup sa bitnim koridorima. Dakle, u sklopu transportno-logističkog centra, dakle, evo i prethodno je spomenuto da se trenutno radi na izradi projektno-tehničke dokumentacije, dakle, idejnih i glavnih i izvedbenih projekata koji se trebaju završiti do kraja ove godine. I tim idejnim projektima, dakle, kroz nekih mjesec dana imat ćemo prvu vizualizaciju idejnog prvog rješenja kako će to sve izgledati. U krajnjoj liniji sama zona će imati dva željeznička industrijska kolosijeka u dužini od 700 metara svaki, dakle, koji će biti priključeni na 10. koridor. Ovi pristupni industrijski kolodvori bit će vezani za ovaj distributivni dio zone, dakle, s obzirom da je logističko proizvodna zona, to samim time znači da više od polovina te površine, odnosno zone, ove prve faze od 50, ukupno 56 hektara, treba biti priveden logističko-distributivnoj svrsi. Mm-hmm. Dakle, tu će se u prvom mahu, dakle u sklopu ove projektno-tehničke dokumentacije isprojektirati i dva skladišta ukupne površine 14.000 metara kvadratnih. Osim industrijskih kolosijeka, dakle, biti će isprojektirane i dizalice, odnosno rješenja za transport robe sa vlaka, dakle, u samu zonu. Biti će, dakle, izgrađeno i infrastrukturno opremljen preostali dio logističkog dijela zone, ali i takozvanog poduzetničkog dijela zone, odnosno parcela koje će biti komunalno opremljene sa svom potrebnom komunalnom infrastrukturom, a biti će onda ponuđene svim potencijalnim investitorima da kupe parcele u toj zoni. I
neki od tih parcela imaće pristup, dakle, željeznici, a sve ostale će imati zapravo pristup ovim prethodno spomenutim industrijskim kolosicima. I evo, upravo zato je važno obnoviti tu dionicu pruge Vinkovci-Novska, jer taj logistički centar zapravo neće imati svoju svrhu ako se taj dio pruge ne modernizira. Čuli smo načelnika općine u vlaku, dugo se nisu vozili vlakom, neki čak 10 i više godina. Kad ste vi zadnji put sjeli u vlak? Pa moram priznati da je to bilo možda prije jedno 3 ili 4 godine, i radi se o jednom službenom putovanju. I meni osobno putovanju vlakom, posebno na neke destinacije u gradu Zagrebu, sigurno da je ugodno, posebno ako se nalaze u neposrednoj blizini glavnog željezničkog kolodvora, kao što je Ministarstvo gospodarstva koje je na toj poziciji. Tamo sam išao sigurno 10-ak puta i kažem, sigurno da je i jeftinije, no međutim i da je samo putovanje brže, da je možda nekakova i novi vozni park, novi vlakovi, kao što sad imamo nabavu novih vlakova također iz EU fondova, sigurno da bi se sve više i više ljudi odlučilo upravo za ovo putovanje, što poslovno, što turistički. Jer posebno i današnji moderni vlakovi koji imaju i pristup i bežičnoj internet mreži i tako dalje, možda i nekakove druge pogodnosti, sigurno osiguravaju određeni komfor i možda i priliku da se i obave nekakovi privatni ili službeni poslovi u samome vlaku. Brojni su studenti i učenici s ovog područja koji imaju potrebu putovanja vlakom, što za Osijek, što za Zagreb, i zbog njih bi nekako trebalo možda ubrzati cijelo to putovanje. Ali evo, kao što ćemo govoriti kroz cijelu ovu emisiju, i zbog transportno-logističkog centra i zbog prijevoza tereta željeznicom. Samo da ponovimo, dakle, taj TLC, skraćeno nazvano, gradit će se u Vinkovcima na mjestu nekadašnjeg ranžirnog kolodvora. Kako je došlo do odabira te lokacije? Tako je, pa još 2016. godine iz transnacionalnog dunavskog programa, radi se o jednom javnom pozivu. Dakle, isfinancirana je određena projektna dokumentacija u smislu izrade studije izvodljivosti koja je pokazala da upravo na području naše županije postoji određena potreba za razvojem jedne ovakove, ajmo reći, proizvodno logističke zone ili kapaciteta koje bi dodatno onda unaprijedio razvoj gospodarstva. Zašto? Pa inače, logistika je u našem širem okruženju, kada je u pitanju i grad Zagreb, Budimpešta i Beograd, uglavnom, dakle, koncentrirana oko velikih milijunskih gradova, no međutim i u Mađarskoj, nama susjednoj, dakle, ove državi, također imamo veliki broj proizvodno-logističkih zona koji onda utječu i na razvoj gospodarstva. A ova naša transportno-logistička zona, ona je na neki način dovoljno udaljena i od Zagreba i od Budimpešte i od Beograda i drugih većih logističkih centara. Tako da smatramo, zbog njenog položaja, s obzirom da imamo i pristup i na riječne luke, dakle i Vukovar i Osijek, Slavonski Brod, dakle tu u neposrednoj blizini državne ceste, koja je povezana na autoput i na samome željezničkom koridoru 10, sigurno da i temeljem istraživanja potražnje naših lokalnih poduzetnika s područja naše i Osječko-baranjske županije, dobili smo povratnu informaciju da, ajmo reći, proizvodno-logistička zona ovoga tipa sa svim sadržajem koji smo planirali sigurno ima svrhu. A i, kažem, dugoročno gledajući, to bi bio važan gospodarski kapitalni projekt koji bi sigurno i uticao na razvoj gospodarstva ovog područja. A s druge strane, radi se o brownfield lokaciji, dakle sama lokacija trenutnog ranžirnog kolodvora. Vidjeli smo na slikama u prilogu kako to zapravo izgleda. I u dogovoru i sa resornim ministarstvom i HŽ infrastrukturom, jer ovu lokaciju zapravo ona je u vlasništvu Republike Hrvatske, ali je pod ingerencijom, odnosno pravoslužnosti, na njoj imaju Hrvatske željeznice, i nakon izrade idejnog projekta mi ćemo u suradnji sa HŽ infrastrukturom i sa resornim ministarstvom ići, županija će ići sa zahtjevom za dodjelom tog zemljišta, kako bi onda uz izrađenu projektnu dokumentaciju i samo vlasništvo nad
zemljištem mogli ići u prijavu ovoga projekta na EU fondove. Mi ćemo i tijekom emisije razgovarati dalje o TLC-u, ali ćemo u nastavku pogledati što o svemu kaže struka. Ni u pripremi i realizaciji ovog projekta Vukovarsko-srijemska županija nije izostavila znanost. Transportno-logistički centar je projekt koji ima potencijala i zbog potrebe za ovakvim terminalima i skladišnim kapacitetima, no i zbog izvrsne lokacije u Vinkovcima, blizine ostalih prometnih pravaca, no i susjednih zemalja. O svemu ovome naša Helena Kostić razgovarala je u Zagrebu sa profesorom na Fakultetu prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Profesor Kristijan Rogić uključen je također u projekt TLC-a. Na koji način ste vi uključeni, evo, kao profesor na Fakultetu prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu u projekt izgradnje transportno-logističkog centra za Vukovarsko-srijemsku županiju u Vinkovcima? Pa mi smo kao fakultet zajedno sa tvrtkom Tetida sudjelovali u izradi, kako se to kaže, cost-benefit analize ili analize troškova i koristi baš vezano za projekt TLC Vinkovci, odnosno Vukovarsko-srijemske županije, i pri tome smo zapravo radili ono što je naš dio, analiza robnih tokova, prometnih koridora, položaja TLC-a Vinkovci. I što ste zaključili? Ono što smo zaključili, to smo i preporučili, tu smo zapravo i napisali kao nalaze u studiji, dakle da ta konkretna lokacija ima potencijala za da bude, dakle, s vremenom jedan logistički centar sa posebnim naglaskom za one industrije koje su, ajmo to tako reći, zastupljene na području grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije, a to su, znači, prije svega prehrambena i drvna industrija, pogotovo kapacitete za prehrambenu industriju koji tamo fale. Tu smo mislili, dakle, na specijalizirane skladišne kapacitete, rashladne i slično. I pri tome nismo isključili i ostale kapacitete distribucijskih skladišta koje bi tamo eventualno neki zainteresirani investitor uzeo u najam ili gradio. To je zamišljeno, možemo reći, poput nekakve gospodarske zone. Pa neki derivat gospodarske zone, s tim da je naglasak prije svega na logističke usluge, znači skladišni kapaciteti, s tim da ti skladišni kapaciteti ne moraju nužno biti vezani isključivo za skladištenje, znači tu može biti dorada robe, prepakiranje, priprema za distribuciju i sl. Znači, pojednostavljeno, na jednom mjestu bismo imali kapacitete gdje bi se razni, evo, tereti mogli skladištiti, a onda utovarati, istovarati. Pa u principu da, znači tereti koji dolaze u jednom formatu, tamo se skladište za potrebe korisnika i onda se distribuiraju već kako to sami operateri nalažu. Kakav teret, primjerice? Pa ono što smo mi tamo vidjeli, znači može bilo kakav teret. To ovisi, i to smo napisali u studiji, dakle ono što smo mi vidjeli kao potencijal je ovo što sam rekao prije, prehrambena industrija i drvna. Međutim, bilo koji zainteresirani operater, distributer, dakle što se tiče lokacije, može tamo stavljati svoje kapacitete. Znači, to može biti roba široke potrošnje, mogu biti različite sirovine, tekući teret i slično. Dakle, to ne možemo mi uvjetovati, nego ovisi o uvjetima koje će danas sutra operater TLC-a ponuditi na tržištu i zainteresiranim potencijalnim korisnicima. Jeste li već ranije radili ovakve i slične studije za neke možda druge transportno-logističke centre u Hrvatskoj, ako one uopće postoje? Pa neki sličan model postoji u Zagrebu, znači to su robni terminali Zagreb, gdje grad Zagreb kao vlasnik tog prostora daje u najam skladišne, nekad je bilo i proizvodne pogone, danas većinom skladišne, različitim zainteresiranim tvrtkama koje tu imaju interes za skladištenje robe. Dakle, nekakav takav koncept postoji. Neke slične studije smo radili za, recimo, Cargo Centar Zagreb, koji je zapravo vrlo sličan koncept TLC u Vinkovci, međutim on nikada nije zaživio na taj način, dakle zaustavilo se na nekoj lokacijskoj studiji, recimo to tako, i kasnije nikad nije realiziran do te mjere da bi bio operativan. Prometni pravci svakako su jako važni. TLC će se nalaziti jednoga dana kada bude izgrađen na 10. željezničkom koridoru. Svakako treba napomenuti u blizini je i Luka Vukovar i Zračna luka Osijek, ali evo, ne smijemo zaboraviti ni dobru prometnu povezanost u tom našem dijelu, evo, sa i Bosnom i Hercegovinom i Mađarskom i Srbijom. To mora biti svojevrsni ključ, evo, za uspješnost ove priče. Pa te stvari smo svakako uzeli u obzir kao plus. Znači, prije svega povezanost i autocestom i željezničkom prugom na koridoru 10, pogotovo što će ta sad pruga kroz vrlo skoro vrijeme biti modernizirana. Dakako, blizina Luke Vukovar, koja može biti gdje ti
kapaciteti koji bi se pojavili ili koristili u TLC u Vinkovci mogu biti, recimo to tako, pozadinski skladišni kapaciteti za tu luku. I ono što je zanimljivo, zračna luka Osijek u ovom teretnom dijelu. Dakle, sve smo to napomenuli, uzeli obzir. Ovo što ste rekli za tržišta, to stoji. Znači, ono što bi trebala biti ciljana tržišta je dakako istok Hrvatske, jel? Dakle, središnja istočni dio Slavonije i okolna tržišta Bosna i Hercegovina i Srbija. U onom dijelu jasno gdje operateri tu pokažu interes, ali svakako to jesu velika potencijalna tržišta za taj dio, odnosno za tu lokaciju. Izgradnja TLC-a, ali i rekonstrukcija dionice pruge od Novske do Vinkovaca svakako je strateški projekt i Vukovarsko-srijemske županije, ali zasigurno i drugih slavonskih županija. Kako biste ga vi ocijenili kao stručnjak, projekt kao takav? Pa u svakom slučaju hvale vrijedan i svaki projekt koji potiče razvita gospodarstva, ja bih to tako rekao, a u Hrvatskoj nema previše takvih zona. Mi smo svojedobno čak i strateški radili jedan strateški projekt koji se odnosio ne toliko na logističke parkove, nego na intermodalne terminale, gdje je lokacija na potezu Vinkovci i Vukovar označena kao perspektivna. Tako da mislim da je ovo jedan dobar korak unaprijed u segmentu razvoja logističkog sektora. Evo, s tim da bih opet naglasio, možda nije previše popularno, ali dobar logistički sektor zahtijeva i dobar proizvodni sektor. Dakle, samo distribucija nečih tuđih gotovih proizvoda nije kompletna slika. Znači, ono što svakako treba razmotriti u drugoj fazi je privlačenje industrije koju bi onda taj TLC Vinkovci bio potpora. Evo, to bi još naglasio. Profesore Rogić, hvala lijepa na ovome razgovoru. Hvala i vama. Evo, čuli smo što kaže profesor sa Fakulteta prometnih znanosti. Dakle, TLC je projekt koji zapravo je jedinstven u Hrvatskoj. Ne postoji takvih sličnih niti zona, niti robnih terminala i skladišnih kapaciteta na području Hrvatske. Čuli smo nešto se pokušalo napraviti u Zagrebu, no na kraju je to sve stalo. Tim više koliko onda taj projekt koji će se ovdje raditi ima značaja? Pa kao što smo i u uvodu rekli, karakterističan je po tome, dakle nekakove logističke proizvodne zone, one postoje toga tipa, njih nekoliko, no međutim ova naša je karakteristična, odnosno transportno-logistički centar Vukovarsko-srijemske županije kao sam projekt je karakterističan s obzirom da ima pristup na 10. željeznički koridor i da ima, dakle, industrijske, odnosno da će imati industrijske željezničke kolodvore. Ono što je značajno kada je u pitanju prva faza izgradnje, dakle, ovog logističkog centra je što na neki način je prepoznato i od strane nacionalne države, dakle, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Evropske unije, ono je osiguralo sredstva za financiranje projektno-tehničke dokumentacije. Tu ćemo se malo samo zaustaviti. Dakle, cijeli projekt vrijedan je 340 milijuna kuna. Govorimo o TLC-u koji je izgrađen u cijelosti. Međutim, sada se fokusira zapravo samo na prvu fazu. Tako je. Dakle, prva faza, ona obuhvaća područje nešto malo veće od 50 hektara i za tu prvu fazu mi upravo sada, kao što je prethodno u prilogu rečeno, radimo na izradi sve projektno-tehničke dokumentacije. Dakle, nju očekujemo da će se raditi do kraja godine. Ono što je isto prethodno spomenuto, možda je važno za napomenuti da je i na Savjetu za Slavoniju, Baranju i Srijem i Vlada Republike Hrvatske prepoznala ovaj projekt i uvrstila ga je među projekte za koje je sama rekla, odnosno potpisala s našom županijom da će osigurati financijska sredstva za njegovo financiranje jednog dana za financiranje cijelog projekta. Tako je. Dakle, kada Vukovarsko-srijemska županija zajedno sa svojim partnerom, gradom Vinkovcima, izradi projektno-tehničku dokumentaciju, dakle, nakon toga očekuje se da će se osigurati izvori financiranja iz EU fondova i to je ono što je na sjednici Slavonije, Baranje i Srijema zapravo i potpisano. Dakle, tu je država rekla da će iz EU fondova u okviru operativnih programa ili iz mehanizma za oporavak i otpornost osigurati potrebna financijska sredstva. Dakle, nema bojazne da će se nešto, recimo, započeti raditi, konkretno taj projekt, i da će u jednom trenutku to stati? Pa nema. Dakle, vidimo da je to projekt koji je prepoznat i na nacionalnoj, županijskoj i lokalnoj razini. I naša županija pa i grad Vinkovci
I samo i kad gledamo županijske strateške projekte, vidimo da velika većina njih je zapravo usmjerena na razvoj gospodarstva. I sami znamo i kakova je situacija i na području naše županije kada je u pitanju gospodarstvo i odlazak stanovništva. Dakle, mi smo zapravo u prilici jedino kroz ovakve velike kapitalne projekte koje utiču na razvoj gospodarstva, a financirani su iz EU fondova, jer i županijska lokalna razina nema dovoljno financijskih sredstava kako bi sama isfinansirala ovako jedan projekt, pokrenuti određenu gospodarsku aktivnost. Jer, na koji način će se gospodarska aktivnost pokrenuti kroz ovaj TLC? Pa dakle, kao što smo i u uvodu rekli, radi se o proizvodno-logističkoj zoni. Kod izrade studije, ovo što je profesor Rogić rekao, se napravila analiza potražnje među lokalnim poduzetnicima i poduzetnicima u širem području, odnosno obuhvatu ove zone. Da li postoji interes za ovakvim kapacitetima? I veliki broj njih je iskazao interes. Naravno, i sama poduzetnička zona, odnosno parcele komunalno opremljene koje će se prodavati u sklopu same zone, a vežu se na ovaj logističko-distributivni dio, sigurno da će i u taj dio dolaziti proizvodne tvrtke koje će zapravo koristiti i usluge logističkog centra. Još 2016. godine i u razgovoru sa nekakovim špediterskim i logističkim tvrtkama kada smo iz Njemačke, kada smo pričali o ovoj projektnoj ideji, oni su svi iskazali interes za samom idejom, samo su nas pitali kada će to biti napravljeno. Jer naravno da i sama infrastruktura zapravo i izgrađena, i onda oni nekakovi uvjeti koji će se nuditi u zoni su onda inicijator interesa i dolaska što proizvodnih, što logističkih tvrtki, što špeditera. Kada je u pitanju, evo i ova sad kriza vezana za koronavirus. Dakle, on je na neki način utjecao na promjenu prometa što se tiče cestovnog i željezničkog prometa. Ne znam, u vrijeme zastoja kamiona na granici, dio tog prometa koji ide sa istoga, prvenstveno iz Turske, ali i drugih istočnih zemalja prema zapadu i obrnuto, je jednostavno prešao na željeznički promet. Dakle, to je još jedna od prilika koja zapravo pruža priliku, odnosno povećava interes za same usluge transportno-logističkog centra. Kažete da su vas investitori pitali kada bi to sve moglo zaživjeti. Pa evo, pitam vas i ja kada bi to sve moglo zaživjeti. Projektna dokumentacija, projektno-tehnička dokumentacija radit će se, rekli ste, do kraja godine. Opsežan je to posao. Tako je, da. To je, da, velik posao i zapravo i izradu ove projektno-tehničke dokumentacije radi konzorcij, među kojim su i projektanti, dakle, koji projektiraju i prugu. Dakle, sastoji se od nekoliko tvrtki koji rade na specifičnom ovome projektu. Što se tiče samoga tajminga, da, dokumentaciju očekujemo da će se napraviti do kraja ove godine, najkasnije, ne znam, u prvom mjesecu sljedeće godine, nakon čega će biti i predstavljena na javnosti, s tim da je ovo idejno rješenje koje treba biti gotovo kroz nekih maksimalno 2 mjeseca, također ćemo predstaviti javnosti, odnosno varijantu idejnog rješenja koja će biti izrađena i usvojena na neki način. Svi znamo da u tijeku je i programiranje, odnosno dogovaranje Vlade Republike Hrvatske i sa Europskom komisijom o izvorima financiranja u novoj financijskoj perspektivi. Znamo kolike su alokacije osigurane za Republiku Hrvatsku, no međutim ono što ne znamo, a to je da ne znamo za koji tip investicija će financijska sredstva biti osigurana. Iz svih dokumenata, dakle iz programiranja operativnih planova koji se vežu na razvoj prometa, pa tako i željezničkog prometa, odnosno poduzetničke infrastrukture, odnosno razvoj gospodarstva i sve ono što je programirano i za ovaj dakle, dokument gdje smo mi dali svoje inpute vezano za oporavak i otpornost, dakle poseban jedan financijski model Europske unije, u
svakom od tih dokumenata Republika Hrvatska kandidirala ovakove i slične projekte. Dakle, sigurno da će Evropska unija prepoznati važnost i logistike i potrebe da se razvije gospodarstvo na području naše županije. Ovo je sigurno jedan od projekata koji će to potaknuti. Jer moramo imati u vidu da ovakav tip projekata, odnosno tip infrastrukture, utiče prvenstveno na razvoj industrije, dakle nekakovih proizvodnih djelatnosti, jer i sami znamo da logistika utiče čak i do 10% cijene nekakovog proizvoda koji se onda putem određenih logističkih ili transportnim sredstvima transportira prvenstveno kada je u pitanju Republika Hrvatska, nama izvozna zemlja, to je Zapadna Evropa. Prostirat će se TLC na ukupno 146 hektara. Kada govorimo o ovoj prvoj fazi, govori se o 50 hektara. Pa evo, možda još samo da nabrojimo. Na početku emisije se jeste dotaknuli, ali možda evo da još plastično pojasnimo gledateljima što će se sve tamo graditi, osim kolosijeka, pristupnih prometnica, hala. Tako je. Dakle, osim ta dva industrijska željeznička kolosijeka dužine 700 metara koji su u tom predrješenju napravljeni ili isprojektirati će se i dakle, za prvu fazu ono što će županija izgraditi 14.000 metara kvadratnih skladišnog prostora koji će dakle, biti u sklopu isto ove dokumentacije isprojektirano i iz projekta izgrađeno. Komunalno će se opremiti preostali dio logističke zone kako bi i privatni investitori mogli tamo izgraditi logističke sadržaje, ali i napraviti proizvodna zona koja će biti u potpunosti komunalno opremljena, a koja će biti namijenjena upravo za proizvodne tvrtke. Dakle, imat ćemo tu oko 25 hektara proizvodne poduzetničke zone gdje će investitori moći kupiti parcelu i započeti sa izgradnjom određenih proizvodnih, prvenstveno mislimo na proizvodne sadržaje. Osim toga, napravit će se i objekt upravne zgrade od 250 metara kvadratnih koji će omogućavati i određene usluge poduzetnicima u smislu poduzetničke potpune, savjetodavne informativne usluge. Dakle, neće tu biti samo ljudi zaposleni koji će raditi i upravljati, pružati usluge logistici i distributerima, nego možda i nekakove poduzetničke potporne usluge u smislu i informiranja i savjetovanja o mogućnostima investiranja u grad Vinkovce, u Vukovarsko-srijemsku županiju i Republici Hrvatskoj, ali i sve one druge usluge koje su potrebne u ovakvom jednom centru koji treba biti na usluzi lokalnom gospodarstvu, dakle logistici, ali i ujedno i privlačiti strane investicije, dakle pružati usluge stranim investitorima. Osim toga, tu očekujemo da će se napraviti određeni prateći sadržaj kao što je porta, možda dio vezan za špeditere, možda i određeni carinski kapaciteti koji se tek trebaju dogovoriti sa resornim ministarstvom kako bi na jednom mjestu, ajmo reći, imali sve one usluge koje su potrebne ovakvom jednom centru. No evo, opet ćemo zaključiti u ovom dijelu emisije. TLC neće imati svrhu ako se ne modernizira dio 10. željezničkog koridora na potezu Vinkovci-Novska. Vidit ćemo što o svemu kaže ministar Butković. Vrijeme željeznica ne da nije prošlo, već je posljednjih godina došlo do znatnog razvoja željezničkog prijevoza diljem Europe i svijeta. Masovnije okretanje željezničkom prijevozu znači i potrebu sve veće brzine vlakova i veći broj vlakova u upotrebi. Nažalost, Hrvatska po tom pitanju zaostaje za europskim zemljama. Prosječna brzina vlakova u primjerice Španjolskoj najveća je u Europi. Oni prosječno voze 199 km na sat. Slijede Francuzi, Talijani pa Njemci. U Hrvatskoj vlakovi maksimalno dosežu brzinu od 160 km na sat, a prosječno voze tek 60 km na sat. Kako bi se to promijenilo, hrvatska vlada ulaže u nove vlakove, no i u obnove zastarjele željezničke infrastrukture. Odgovore na pitanja u kojoj fazi su svi ti projekti naša ekipa potražila je od resornog ministra Olega Butkovića.
Na sva važna pitanja odgovore ćemo dobiti od ministra mora, prometa i infrastrukture, gospodina Olega Butkovića. Gospodine ministre, dobar dan, dobrodošli u našu emisiju. Započet ćemo naš razgovor sa 10. željezničkim koridorom, nekako najvažnijim željezničkim pravcem u Republici Hrvatskoj. Najvažnija čvorišta ovog koridora su, evo, kako u gradu Zagrebu, tako i u našim Vinkovcima. Zašto je ovaj koridor važan? Pa dobro, Hrvatska ima dva važna koridora. Jedan je mediteranski koji ide od Rijeke prema Budimpešti i je bivši 10. koji ste spomenuli. I naravno da će sve investicije koje sad već traju i koje se provode, uglavnom se provede na mediteranskom koridoru, budući da je projektna dokumentacija i nekakva dinamika tih projekata bila takva da smo najprije radili i radimo ovo na mediteranskom koridoru. Inače su ukupna ulaganja danas u željeznicu negdje oko 1,5 milijardi eura, ali ovaj bivši 10. koridor je prevažan za Hrvatsku, prevažan je za tranzit koji prolazi Hrvatskom i u tom smislu smo mi u ove posljednje nekoliko godina, budući da su to inače složeni projekti, treba napraviti studijsku projektnu dokumentaciju i traje to sve skupa, osigurali najprije sredstva za studijsku i projektnu dokumentaciju za dionicu Dugo Selo-Novska i naravno drugu dionicu od prema Vinkovcima. Za ovu prvu dionicu na bivšem 10. koridoru mi smo aplicirali ta sredstva prema recovery ovim bespovratnim, 100% bespovratnim sredstvima, tih 500 milijuna eura i mi ćemo u ovoj 2021. godini raspisati natječaj za tih 500 milijuna eura. A što se tiče nastavka i završetka cijelog 10. koridora, odnosno dionice prema Vinkovcima, budući da su neke dionice već i odrađene, ja očekujem da ćemo to imati i zaokruženo financiranje i izgrađeno u cijelosti negdje do 2025. najkasnije. Što se tiče tog koridora, na kojem dijelu je pruga najbolja? Pa najbolje je na ovom dijelu Vinkovci-Tovarnik, onom zadnjem dijelu koji je zadnji napravljen. Naravno i dobro je da je to napravljen, međutim veći dio tog koridora, odnosno te pruge, nije izgrađen, nije renoviran. Danas vlakovi putuju puno duže nego što su to nekada putovali, ali evo ponavljam, sav akcent i sve napore idemo prema obnovi željezničke infrastrukture, paralelno s tim nabavljamo i nove vlakove. Mi smo evo nedavno potpisali ugovor sa Končarem za nabavku novih 22 vlaka u ukupne vrijednosti 1 milijardu kuna, tako da paralelno sa gradnjom infrastrukture nabavljamo i nove vlakove, uređujemo željezničke kolodvore, radimo već neke projekte, tako da evo i željezničko-cestovne prijelaze, ima ih preko 100 koje smo identificirali danas u Hrvatskoj i uz pomoć Svjetske banke i europskih fondova ulažemo i u rješavanje zapravo tog sigurnosnog dijela. Željezničko-cestovni prijelazi su vrlo opasni, naravno, i događaju se nesreće i u tom dijelu evo osiguravamo sredstva i to ćemo izgraditi. Mogu li reći da će u ovoj 2021. godini biti raspisan natječaj za rekonstrukciju ove dionice Novska-Vinkovci? Ne, bit će za Dugo Selo-Novska. To je prva dionica, za to će biti raspisan natječaj, a za ovu drugu o kojoj vi govorite, to očekujemo u 2022. Spomenuli ste spore vlakove, znamo da neka maksimalna brzina koju postižu na našim prugama je 160 km na sat i to na ovim nekim dobrim dionicama, dok većim dijelom je to kudikamo manje. Je. Od Vinkovaca do Zagreba 3,5 sata, gotovo 4. Da, sve pruge koje nove gradimo i koje projektiraju se na 160 km na sat. Danas u Hrvatskoj, mislim, to je čisto dovoljno, jer danas postoje i neke zemlje gdje se vlakovi voze i po 300 km, ne znam, i u Kini i u nekim europskim zemljama. U Japanu i na 400 testiraju. Da, ali toga nema potrebe u Hrvatskoj, budući da su to jako onda skupi projekti, tako da sve pruge projektiramo na 160 km na sat. I ako to sve skupa izgradimo i kad izgradimo, bit ćemo vjerojatno zadovoljni. Prije 2 godine Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić sa načelnicima i gradonačelnicima je sjeo u vlaku Vinkovce. Neki od načelnika i gradonačelnika su rekli da su se vlakom vozili primjerice posljednji put 2000. godine i zaista su se uvjerili tada koliko treba dugo se voziti od Vinkovaca do Zagreba. Išli su u takozvanu žutu kuću na sastanak gdje im je rečeno da modernizaciju, dakle, te dionice mogu očekivati do 2030. godine. Evo, spominjem, to je bilo prije 2 godine. Pa dobro, bili su u HŽ infrastrukturi, tamo su ljudi oprezni, ne mogu davati neka obećanja, naravno, i dobro da je tako. Ali vi nam možete. Gledajte, što se tiče općenito gradnje željezničke infrastrukture, mi nismo mogli u isto vrijeme graditi autocestovnu i željezničku infrastrukturu. To mi kao država nismo mogli u isto vrijeme graditi. Znači, nakon osamostaljenja Domovinskog rata i sve ono što smo prošli,
Početak ovog stoljeća je obilježio gradnjom autocestovne infrastrukture i Hrvatska je zaista jedna od zemalja, rijetkih zemalja u Europi pa u svijetu, s obzirom na površinu i broj stanovnika, da smo u samom vrhu i Europe i svijeta po gradnji po izgrađenim autocestama. Ono što nas sad očekuje, ovo je desetljeće željeznice, budući da smo i u luke dosta ulagali, budući da smo zračne luke dosta napravili, mi smo u mandatu otvorili Zagreb, Split, Dubrovnik, nove zračne luke, tako da uglavnom ponavljam, akcent će biti najviše na gradnji željezničke infrastrukture, za to Europa ima puno novaca, potiče gradnju. Mi ćemo sad imati na raspolaganju, osim recoverija, 6,5 milijardi eura, ukupno i novu financijsku perspektivu, znači negdje oko milijardu i po eura iz nove kohezije za željezničke i prometne projekte, tako da sredstava ima, bitno je projektirati, ugovarati i pripremati takve projekte. Vjerujem da ste upoznati s projektom transportno-logističkog centra na starom ranžirnom kolodvoru u Vinkovcima. Jesam, upoznat sam i što se tiče toga, mi smo uvijek imali dobru suradnju i sa Vukovarsko-srijemskim županom i sa njegovom administracijom i svim ljudima tamo, tako da sve njihove projekte koje oni pripremaju, ima ih dosta. Jedan od tih projekata koji vi spominjete, apsolutno dajemo podršku i što god možemo i kroz ministarstvo i kroz druge, naravno, koordinaciju sa drugim tijelima, mi ćemo pomoći. A koji je također usko vezan uz obnovu tog 10. koridora, jer čemu ulagati u jedan takav objekt na gotovo 100 hektara ako ne postoji takva infrastruktura koja je važna i glavna? To ide jedno s drugim. Dobro. Jel možda malo opasno i teško reći da je Slavonija prometno izolirana regija? Ma ne bih rekao da je tako. Mi radimo dosta sad projekata u Slavoniji. Radimo i obnovu pruge Vinkovci-Vukovar. Projekt koji je financiran od strane Europske unije, bespovratnim 85%. Gradimo 5C koridor, idemo prema mađarskoj granici. Radi se čitav niz projekata. Međutim, da treba puno više ulagati i pripremati projekata, treba. Treba koristiti fondove, treba koristiti međunarodne kreditne institucije, jer bez prometne povezanosti u svih vidova prometa, ne samo cestovnog, željezničkog, nego i na unutarnjim vodama i tako dalje, to je velika prilika za sve nas i u tom smislu ne bih rekao da je izolirana. Imamo mi određenih dijelova u Hrvatskoj, još nije došla ni autocesta, nije došla možda ni neka državna cesta, ali kad sve skupa zbrojimo, prometna infrastruktura cestovna je idealna, da tako kažem, a što se tiče željezničke, to nam prestoji i to sada najviše i radimo. Ajmo od Vinkovaca do Vukovara. Što ima novoga po pitanju elektrifikacije i modernizacije? Pruga se radi, projekt ide dobro. Bilo je porođenih muka, kao i uvijek, to su veliki projekti. Međutim, to sve skupa sada ide dobro. Projekt ide svojim tijekom, pratim dinamiku, pratim izvršenje. Bilo je nekih određenih problema u samom građenju, čini mi se u nekom mjestu oko željezničkih prijelaza. Nuštar. U Nuštru, tako je. Posjetili su me i načelnik općine i tako dalje. Vidit ćemo da li možemo naći neko rješenje. Gdje god možemo, to su veliki projekti, treba iskoristiti da se možda i neke druge stvari koje nisu predviđene projektom u sklopu tog projekta riješe, tako da naša vrata su otvorena. A za sve koji ne znaju, što se konkretno radi na tom potezu? Na potezu se radi elektrifikacija i modernizacija pruge, znači klasično što radimo svugdje gdje je pruga izgrađena, znači ona je zapuštena bila, vjerojatno na nekim dionicama brzine su bile 20-30 km, ta se brzina diže na 140 i elektrificira se pruga, tako da je to onda kad se završi zapravo, to je ono što moramo napraviti na cijelom bivšem 10. koridoru i u tom smislu, evo, drago mi je da je dobar izvoditelj tamo radova. Natječaji su nešto što nas uvijek malo, da tako kažemo, odugovlači, puno to traje. Sama priprema projekta, pa natječaja, pa žalbe. To nas nekad malo frustrira, ali moramo poštivati europska pravila, moramo poštivati zakon o javnoj nabavi, ali morali bi ga u nekom dijelu malo i poboljšati. Evo, čuli smo gospodine Koprivnjak što kaže ministar Oleg Butković. Obnavlja se pruga Vinkovci-Vukovar. Čuli smo i optimistične poruke kada je riječ o obnovi ove dionice pruge Novska-Vinkovci. Imamo li onda razloga za optimizam kada govorimo o izlasku Slavonije iz te prometne izoliranosti, barem kada je riječ o željezničkom prometu i koliko će tome svemu doprinijeti TLC? Pa s obzirom na položaj naše županije, kada je dakle, u pitanju geostrateški položaj u odnosu na bitne prometne pravce, sigurno da naša županija ima dobar položaj, ali kao što je ministar rekao, obnovom, ako ne dođe do obnove i rekonstrukcije
ovog pravca, dakle koridora 10, sigurno da i izgradnjom druge potrebne što cestovne, što željezničke infrastrukture, taj položaj zapravo ne možemo kapitalizirati osim ako država ne napravi, ne realizira ove projekte. A s druge strane i grad Vinkovci i naša županija prepoznali su i ove projekte i u skladu s tim rade i na razvoju gospodarskih sadržaja, ove gospodarske komponente koje bi onda povezano sa obnovom pruge, dakle, omogućio i razvoj gospodarstva na ovom području. A tu je, dakle, transportno-logistički centar Vukovarsko-srijemske županije kao jedan od najznačajnijih projekata u tom segmentu. Evo, županija naša uz razvojnu agenciju Vukovarsko-srijemske županije i grad Vinkovci, njihovu lokalnu razvojnu agenciju u sinergiji zajedno sa nacionalnom državom radi na razvoju ovih projekata i vjerujemo da će u budućnosti da će osigurati definitivno razvoj gospodarstva na ovom području, što je prijeko potrebno u predstojećem razdoblju. Koliko je važna ta dobra komunikacija, dobra suradnja između svih dionika? Pa jako je važna, posebno na sinergiju, odnosno na dinamiku financiranja. Vidimo da država financira nekakove svoje projekte, često su oni definirani po određenim operativnim programima, po ministarstvima, po resornim javnim poduzećima, a mi onda moramo zajedno s njima uskladiti i svoje studije sa njihovim i naše projekte na neki način povezati i sa njihovim projektima, jer kada je u pitanju razvoj prometa povezano sa razvojem gospodarstva, da bi se oni financirali iz fondova Evropske unije, dakle, mi moramo dobro Evropskoj komisiji, odnosno ugovornim tijelima kojima, dakle, prijavljujemo svoje projekte, dokazati isplativost ovih projekata. Jer oni, dakako, imaju i svoje analize i temeljem, posebno temeljem paneuropskih koridora. Tako da moramo, kažem, pokazati opravdanost, jer naravno, kad su u pitanju EU fondovi, to su sredstva, proračunska sredstva svih poreznih obveznika Evropske unije. Tako da i na razini Evrope ovako veliki projekti, oni podliježu posebnim analizama. Vjerujem da ćemo imati još prilike razgovarati o TLC-u kao strateškom projektu Vukovarsko-srijemske županije. Za sada hvala vam na gostovanju emisije. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Naša zemlja, naša budućnost. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenje.